govorit ćemo o džapi. Što je džapa? Izvidjeli da neko uzme brojancu i ponavlja onda mantru. Znači, recimo, šrim, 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 ili neku drugu mantru. Znači, džapa je, brojite zrnca, krenete od 1 do 108. Koliko ima branca? Neke branci imaju 54, neke imaju 27, neke imaju različiti broj zrnaca. Govorim sad ovo je od 108. Džapa je, znači, udahnemo, kažemo mantru, izdah. To je džapa. Udah, mantra, izdah. Udah, mantra, izdah. To je džapa. Možete vi stalno govoriti, recimo, švim, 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 ne disati, ne uzima dah ili povremeno uzima dah. I to je isto džapa, druga vrsta džape. Ali prava džapa je udah, jedan udah, mantra, izdah. To je džapa. E, obično se ponavlja 108 puta mantra. Znači, ovo jedan krug se zove, krug od 108 se zove mala, jedna mala. Zašto 108 puta? Pa ima puno tih objašnjenja zašto 108 puta. Jedno od objašnjenja koje je meni drago iz Džotiša, zato što imamo 27 nakšatri, 27 sazvijeća. Svako sazvježdje ima 13 stupnjeva 20 minuta, 27 puta 13 stupnjeva 20 minuta, jednako je 360 stupnjeva, to je puni krug. Tu su znači ova sazvježdja ili nakšatre. Tu su i sve planete, tu su svi znaci. Znači mi tih 108 puta kad kažemo mantru, mi prođemo, svaka znači nakšatra ima 4 pade ili podjelu na 3 stupnje 20 minuta. Znači, 108 puta 3 stupnje i 20 minuta, podijelimo 360 stupnjeva. I kada mi kažemo 108 puta mantru, mi prođemo taj cijeli zodijak, prođemo cijeli krug od 360 stupnjeva, prođemo sve te nakšatre, sva ta sazvijeđa, prođemo sve planete i sve znakove u horoskopu. Znači, čistimo kompletnu karmu. Zato je to dobro proći 108 puta, to je jedan krug, pa može napraviti više krugova i tako dalje. Evo, to bi bilo ukratko ono šta je, zašto, šta je džapa i zašto govorimo da smo barem minimum 108 puta. Sad ću malo objasniti detaljnije, kompletno, šta je to džapa. Džapa je ponavljanje riječi ili kratke rečenice tokom prakse meditacije. Slovo pa predstavlja ono što otklanja ili uništava sve nečistoće i prepreke i slovo dža predstavlja ono što okončava ciklus rođenja i smrti. Stoga džapa je indirektno sredstvo za mokšu ili oslobođenje. Uništavajući razne varijacije prepreka za znanje, džapa otire put za oslobođenje. Džapa stoga je više od obične tehnike ili discipline. Ovaj razgovor o džapi će dati razumijevanje prirode i logike džape i kako ona djeluje. Sa ovim razumijevanjem bit ćete sposobni raditi džapu sa uvjerenošću i koristiti je ispravno. Nepredvidivost misli, da kažemo nešto o nepredvidivosti misli. U bilo kom datom trenutku imate samo jednu misao. I koja misao će biti sljedeća, svi mogu samo nagađati. Ali kad se sljedeća misao pojavi, pojaviti će se zbog neke logike. Nema misli bez određene veze sa prethodnom misli. Ova veza može biti klimava ili može biti vrlo jasna i logična. Ali sama riječ nikad nije predvidiva. Čak i sad ja ne mogu predvidjeti što ću reći. Jednostavno sam rekao da bi govorio o džapi i krenio. To sve kaže Svami Dayananda Sarasvati, i on govori o džapi, ja ću samo prepričati doslovce što je on rekao.
Znači, čak ni riječi koje sada govorim nisu mi poznate. Ono što će doći je nepredvidivo, ali kad dođe ima logiku i razlog. Da kažemo nešto o BMW u razmišljanju, na to na auto BMW. Recimo da vidite BMW na ulici i odvuče vam pažnju. Koja će biti vaša sljedeća misao? Možda kako ga mogu priuštiti, jel? I sljedeće. Ili osoba sa kojom radim upravo je kupila novi BMW. Kako si mogao priuštiti tako skup auto? Prošle godine nije imao niti posao. Vidi kako misao ide. Njegova žena mora imati mnogo novaca. E, htio bi da je moja žena iz bogate obitelji. Kad sam se ženio, nisam mislio o novcu ili o svojoj budućnosti. Sve ove misli počeju su viđenjem BMW-a i prate određenu logiku. Ova posebna sekvenca je samo jedan redoslijed razmišljanja. Znači, mogu to ići u nekom drugom smjeru, ali misao se nadovezuje na misao. Ne znamo točno u kojem će smjeru ići. Pogledamo drugi recimo primjer. Njemci su prilično razvili industriju, iako je njihova zemlja devastirana tokom Drugog svjetskog rata, njihova ekonomija brzo ponovo skočila. Proizveli su najbolju znanstvenu opremu na svijetu. E, odakle smo počeli? Od BMW-a. Što će izaći nakon BMW-a, mogu svi samo nagađati. Čak i sa namjernim ili promišljenim svjesnim razmišljanjem ne znate što će izaći sljedeće, jer mišljenje je uvijek linearno. Jedan korak u jednom trenutku, jedna misla u jednom trenutku. Veza između misli može biti ili logična, sintaksna, unutar rečenice ili samo asocijacija. Ali uvijek će biti veza slaba ili jaka. Dakle, ovo govorimo o mišljenju koje je spontano, koje se događa samo o sebe. Međutim, lažovi, oni imaju točno redoslijed misli. Znači, oni teško mogu pogriješiti da će reći nešto drugo. Političari, oni točno uvijek znaju, lažu uvijek u istom smjeru. Zato što su oni pripremili to, naučili su. Ono što se nauči, to se zna i onda se ide u tom smjeru. Kao da ste uzeli neki kolosijek i sad idete sa njim. A ovo mišljenje u kome ja govorim, to je mišljenje koje ne znamo kud ćemo ići. Da ćemo ići malo sad u ovom smjeru, malo u ovom smjeru, malo ovim putem. Znači, tu maknimo te lažove i manipulatore. Oni znaju što će govoriti, oni uvijek isto govore ono što misle da treba govoriti. Kod njih nema iznenađenja. U BMW razmišljanju veza između misli nije namjerna, promišljena, svjesna, evo to govorimo. Stoga, sljedeća riječ može biti bilo što. Nebo je limit. Znak BMW je drugačiji. Nije kao znak Mercedesa. Znak Mercedesa vam može potaknuti misao na zvijezdu i onda vaša sljedeća misla može biti: a, moj astrološki znak nije baš povoljan. Ovaj pomak od misle na sljedeću je labavo ili slobodno razmišljanje. Pa ćemo sad nešto reći o tom labavom, slobodnom ili neusmjerenom razmišljanju. Kod labavog razmišljanja, iako nema smjera, uvijek postoji neka logika, neka veza. Može biti jednostavna rima, pjesma, stih, jedna riječ vas posjeti na drugu ili raznolikost drugih mogućih povezanosti. Ono što je nepromjenjivo je da u bilo kom datom vremenu uvijek je jedna misao ili neka druga u vašem umu. U labavom, slobodnom razmišljanju, baš kao u namjernom, svjesnom, promišljenom razmišljanju, ne znate koja će vam biti sljedeća misao. Ali u džapi vi definitivno znate što slijedi. Džapa može biti riječ, kratka rečenica, dio veda ili čak cijela veda, ali da bi bila džapa, nešto se mora ponavljati. Zato sam rekao za političare, oni rade stalno džapu, stalno ponavljaju. Stalno ponavljaju laži, pomoću kojih drže ljude pod kontrolom. Tako isto i svećenici i ostali. Ako ponavljate riječ ili kratku rečenicu, sigurni ste što slijedi dalje. Ako nešto drugo dođe, vi znate da ste izašli sa staze. Kod BMW razmišljati o Njemačkoj, pa o Mercedesu ili bilo čemu drugom nije silaženje sa staze, jer tu nema staze. Tako razmišljanje se samo desi. To se misli pod labavim razmišljanjem. U njemu nema pravca.
učenje o umu. Mi stvarno nemamo metodu da naučimo o svom umu. Samo znamo da smo izloženi određenom tipu razmišljanja. Na primjer, mi upadnemo u sanjarenje sve dok nam nešto ne uhvati našu pažnju i tek tada se vratimo u realnost. Međutim, ako znamo Đotiš i kako zvijezde, to jest planete, kako funkcioniraju, onda znamo da u stvari one pričaju kroz nas. Nije baš da ne znamo o svom umu. Ovisno koja planeta je aktivna u tom trenutku, u tom danu, u tom periodu, ona nam daje svoje misli na osnovu naše karme. A zadržimo se sada na ovome. Postoji li nešto što imamo u našem životu, što je naš život, to nam pomaže da razumijemo naše načine razmišljanja. Što imamo da nam pomogne naučiti kako da usmjerimo naše razmišljanje za određeni vremenski period i da imamo na umu na našem raspolaganju. Nemamo vođenu tehniku. Ako smo imali sreće, imali smo neku intelektualnu disciplinu u školi koja nam je dala kapacitet za logično razmišljanje. U procesu možda smo otkrili određenu disciplinu, ali nismo znali da je to tehnika, niti smo je koristili kao tehniku. Da kažemo nešto o džapi kao tehnici. Vježbanje izbora za pojedinca je vrlo bitno za džapu. Ako ja izaberem mentalno pjevati riječ ili rečenicu u nekom vremenskom intervalu, onda imam u ruci tehniku i mogu vidjeti što će se desiti u mom umu. Kod džape ja znam točno što slijedi. Ako nešto drugo iskoči, ja znam ovo nije ono što je očekivano i vratim izabranu misao, to jest mantru ili nešto što već radim. U procesu učim kako otpustiti neželjene misli i zadržati onu koju sam izabrao. Ovo je jedan važan rezultat džape kao tehnike. Kao tehnika svaka riječ će biti dobra. Ne treba vam Božje ime ili duhovna mantra. Bilo što može biti mantra, kao gring, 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 gring. Ako ustrajete sa ponavljanjem ove riječi, ona će djelovati. Eventualno će doći strana misao kao što proizvodi ovakav zvuk. Odgovor može doći, ne znam, gajde ili tako nešto. Onda se možete pitati kakve gajde imaju veze sa mojom džapom. Vraćanjem na zvuk, misao o gajdama je odbačena. Ako se vratimo na taj zvuk gring, gring. Na ovaj način džapa djeluje kao tehnika za stjecanje neke mentalne discipline. Ipak je više od prostog pjevanja zvuka. Ponavljanje datog pjevanja dajete si priliku da vidite načine vašeg razmišljanja. Ovako ponavljanje postaje tehnika držanja usmjerenosti uma u nekom vremenskom intervalu i također može pomoći da um postigne određenu dubinu. Da kažemo nešto o intervalu između misli. Prednost ponavljanja je da možemo cijeniti interval između dvije uzastopne okupacije uma. Kod BMW razmišljanja, slobodno razmišljanje bez smjera, um se jednostavno kreće od jedne misli na drugu. Ovaj tip razmišljanja je kao uzimanje rezanaca. Kad pokušate uzeti jedan rezanac, sa njim se podiže još nekoliko drugih. Slično, cijela aktivnost razmišljanja postaje kao misao. Jedna misao, iako ima mnogo misli. Krenete sa jednom misli, onda se doveže u druge misli. U stvari, odmah pokupite druge misli. Između dvije misli postoji interval. BMW je ime vozila i Njemačka ima ime države. Njemačka ima ime države. Zato što postoji veza između ovo dvoje, interval između njih je neopažen. Povezano BMW i Njemačka. Ponavljanje danog pjevanja eliminira ili izbjegne vezu između dvije misli, jer između jednog i drugog pjevanja nema povezanosti. Svako pjevanje je kompletna cjelina sama za sebe, ili izgovaranje samo pjevanje. Jedna misalna cjelina nije povezana sa drugom misalnom cjelinom, obzirom da su obe iste. Stoga, između dva pjevanja postoji period. Pjevanje, pa period, ne pjevanja, pjevanje, pa period. Nema zareza, samo period, puni prekid. Stoga, svako pjevanje je kompletno i interval. Između pjevanja možete prepoznati.
Znači, postoji taj interval između svake riječi. A to je taj tišina ili taj mir. To je kao, idete, misao ili riječ, pa tišina, pa riječ, pa tišina, pa riječ, pa tišina, ili misao, ista stvar. Znači, postoji taj procjep, gap. E, ta mis, ta tišina, ta mir, to je veda ili znanje. Odatle proizlaze sve ostale misli, cijeli svemir odatle proizlazi. Iz tog mira, iz tog transcendentalnog, iz te transcendentalne svijesti. Mir u umu. Što se dobiva u intervalu između pjevanja? Između jedne misli određenog oblika i zvuka i sljedeće misli nema date misli. Postoje samo interval bez forme ili oblika. To zovemo mir ili tišina. Stoga što ova tišina nema određeni misleni oblik, nema razmišljanja kakvog mi poznajemo. Mi uvijek mislimo da je mir nešto što trebamo postići. Ljudi čak pitaju za njega. Kažu, s vami imam sve osim mira u umu. Kako da steknem taj mir? Zbog toga što je um neumoran, mi mislimo da je mir nešto novo što trebamo postići, svojstvo kojim trebamo uljepšati naš um. Je li mir nešto što trebamo postići ili je prirodan? Kaže, svami, jednom sam otišao kod svamija jogi Ramađa, koji je izvorno bio jogi i onda postao učenik Ramana Maharishija, velikog mudraca. Mogao sam osjetiti da je on osoba koja je u miru sama sa sobom. Bio sam predan Vedanti, ali istovremeno imao sam mnogo konflikata u mojoj potrazi. Otišao sam ovom svamiju sa namjerom da ih riješim. Nikad nije mnogo govorio, ali mi je rekao jednu stvar koja je stvarno pogodila u srž. Kaže, za neumornost trebaš raditi mnogo. Ili za nemir trebaš raditi mnogo. Za mir, šta za to treba učiniti? Nakon što je izrekao ovo pitanje, postao je tih, što ja nalazim vrlo djelotvornim. Znači, nemir ili neumornost u razmišljanju zahtjeva izgradnju. Za mir, što trebaš učiniti? Za nemir ili neumornost trebaš raditi, trebaš kreirati izgradnju, podizanje, jer bez toga nikad ne možeš postati neumoran ili nemiran. Problem je što ovo izgrađivanje nije nešto što radimo svjesno. Izgradi se kao zid koji sam sebe podiže. Recimo da imate hrpu cigli i da se one same slože u zid. To bi smatrali čudom, ali ne smatrate gradnju misli čudom jer se samo desi. To samo sebe izradi i ne možete ništa više reći na to, to je uistinu nevjerojatno. Tu je bespomoćnost u cijelom procesu. Nešto potakne na dograđivanje. Može biti jednostavna promjena hormona, loša probava, nečiji izgled, mrštenje, promjena klime ili bezbroj drugih stvari. Bilo koja stvar je dovoljno dobra, možete češati kosu i par dlaka iskoče. Bilo koji događaj koji ne prihvaćate može potaknuti i onda je vaš um zaposlen cijeli dan. Neumornost ili nemir zahtjeva izgradnju u kojoj ja ne učestvujem, a ipak izgradnja je moja. Ne gledam na nju kao različito od sebe. Vidim sebe kako dimim i ne znam što učiniti. Trebam učiniti nešto u vezi s tim, jer iako nisam učesnik u tome, potpuno sam uključen u to. Zašto ne mogu pratiti ovu misao za mišlju, izgradnju? Jer je čitava navika razmišljanja, rezanci razmišljanja, uzmemo jednu misao, onda su odmah uhvate se njih 10. Asocijativno je ili razmišljanje bez pravca. To nije kikiriki razmišljanje gdje kao kod jedan kikiriki, a uzmete jedan kikiriki i onda drugi kikiriki i onda sljedeći. To je sve rezanci razmišljanje i u stvari to je najčešća vrsta razmišljanja. Početak misli. Ako bih dao uobičajeni savjet, nemoj dozvoliti ovaj način razmišljanja, izgrađivanja, samo ga otkini u korijenu ili u pupoljku, bilo bi to lakše reći nego uraditi, jer nema pupoljka. Razmišljanje se prvo pojavljuje kao cvijet.
do trenutka kad ga ja postanem svjestan, preraste u veliku džunglu. To nije nešto što propupa i što se može odmah otkinuti. Pravi početak takvog razmišljanja je asocijacija od ja. Bez toga mi se ne bi počeli. Mehaničko razmišljanje povezano kao što i je sa ja, nema povijest u istinu. Možemo reći da dolazi iz djetinjstva, da smo ga pokupili od roditelja, što znači da su ga oni pokupili od svojih roditelja i tako dalje. To je ta DNK. Evo. Zato uvijek gledamo čovjeka ko su roditelji, djedovi, babi i tako dalje, da vidimo u stvari odakle to sve potiče. Ako je to slučaj, onda ovaj oblik razmišljanja nema stvarni početak, nije kreiran u datom vremenu. Zbog njene povezanosti sa ja, nema pitanja o mojoj svjesnosti prve misli, jer sam preuzet od samog razmišljanja na početku. Čim se rodiš, već misliš. Postao sam baš ta misao i misao je postala ja. Stoga savjet osjeci u pupoljku je beznačajna i može samo kreirati kompleks kao ja je ne mogu osjeći pupoljku, ne znam kako. Takvo razmišljanje samo mi još više stvara osjećaj krivnje. Što onda mogu učiniti? Da kažemo nešto o okupaciji ili zaposlenju za um. Mogu u umu dati smislenu okupaciju gdje je lanac razmišljanja prekinut. Tada interval koji je između uzastopnih misli može otkriti veliku činjenicu u sebi, da sam ja tišina koja se dobiva između dvije misli. E to je ta veda, tišina, čista svijest. Logički, mi možemo vidjeti kako nemir zahtjeva gradnju, dok je mir nešto vrlo prirodno, zašto ne trebamo ništa činiti. Mi ne stvaramo mir, mi samo stvaramo nemir u normalnom razmišljenju, svakodnevnom razmišljenju. U džapi namjerno stvaraš misao. Stoga što imaš volju, možeš izabrati. Na ovaj način ti postaješ autor te dane misli. Specifičnu misao vi kreirate jer ste je vi odabrali, dok tišinu koja slijedi niste vi kreirali. U biti tišina je osnova svih misli. Samo nemojte upasti u zamku da ćete stvoriti mir ako pokušate prestati misliti. To zaustavljanje misli se može postići neko vrijeme samo na površini uma, ali u dubini uma, to jest mozga, još uvijek čeka ogromno neodmotano klupko misli. Za osloboditi se svih tih misli treba spaliti to klupko misli, to se postiže samo ispravnom duhovnom praksom, a ne umišljanjem da to možemo svjesno napraviti kad god želimo. Zato što je to puno toga unutra nesvjesno, posvjesno, to treba jednostavno rastavljati, paliti, bilo kako uništiti. Um kao plesač. U tekstu Pančadasi um je povezan sa plesačem na osvjetljenoj pozornici. Plesač prikazuje različite istančane emocije, ljubav, bespomoćnost, ljutnju, okrutnost, znatiželju, strah. I tako dalje. Svjetlo pozornice osvjetljava plesača sa svim njegovim raspoloženjima i promjenama i kad plesač ode, osvjetljava praznu pozornicu. Plesač može izvoditi razne oblike plesa ili uopće ne mora biti na pozornici. Ipak svjetlo ostaje neupleteno u to. Ono jednostavno osvjetljava. Samo svjetlo nije djelatnik, još manje uživao s plesa. Niti osvjetljava pozornicu kao netko kome je to posao. Priroda svjetla je da osvjetljava i ono osvjetljava. Glagol osvjetljavati ne uključuje nikakvu aktivnost ili motiv od strane svjetla. Stoga, svjetlo nema djelovanja. Slično kada ja imam misao i misao ode, ono što ostaje je tišina koja se može povezati sa praznom pozornicom bez plesača. Misao je kao to svjetlo. Priroda misli i tišine. Odsustvo misli se generalno gleda kao mir, nešto što se treba postići. Misao može biti potisnuta ili negirana nekim vanjskim sredstvima kao praksom kontrole disanja. Kad zadržite dah, ne možete misliti. Pokušajte, začepite svoj nos i pokušajte misliti. Ne možete. Vaša jedina misao je da dišete. Ovdje mi nismo zainteresirani za odsustvo misli, već za razumijevanje prirode misli i tišine. Stoga, čitav pristup je kognitivan.
ili spoznajama. Misao se nekad desi bez mog odobrenja i nekad sa mojim odobrenjem. U džapi misao je namjerna ili svjesna, javlja se sa mojim odobrenjem i kad misao ode, ja njeno odsustvo razumijem kao prirodu tišine. Ja sam tišina. Da vidimo nešto o tome. Ono što iskušavam ili čega sam svjestan između dvije misli je tišina. Ako vidim tišinu iza svake misli, da li sam ja misao ili sam tišina? Misao se uzdiže i misao pada. Znači to je to, kao val, uzdiže se i pada. Prije uzlaska misli ja sam tišina i nakon odlaska misli opet ja sam tišina. Tišina sam na početku i na kraju. Stoga, uprkos mislima, ja sam tišina, ja sam ta svijest, taj mir između misli. Praksa džape mi daje ovo razumijevanje. Radeći džapu, kreiram situaciju u kojoj nešto što je svačeno, svačeno bistrije. Usprkos mislima, razumijem da sam tišina. Da kažemo nešto o otkidanju misli u njenom pupoljku ili korijenu. Radeći džapu, naučiš kako otkinuti misao u njenom pupoljku. Kao kad vidite otrovni bršan pa mu ne date da naraste, tako bivajući svjesni intervala između misli, stječete sposobnost otkidanja misli u njenom pupoljku. U BMW razmišljanju skačete sa jedne misli na drugu. Uhvatite se za sljedeću misao i napustite prethodnu. I uhvatite se za treću misao i napustite drugu. Dugotrajni sadržaj prve misli poveže vas sa sljedećom misli. Ta veza uzrokuje da uhvatite drugu i napustite prvu misao. Stoga idemo od BMW-a do Njemačke. Njemačka vas vodi do Drugog svjetskog rata. Drugi svjetski rat vas odvede na Pearl Harbor, ona luka japanska. Pearl Harbor do Havaja. Havaj do plaže. Plaža do melanoma i postajete tuži, znači melanom, rak kože zbog prejakog sunčanja. To je kako um funkcionira. Ako ste uhvatili jednu misao, to znači da je prethodna otišla, jer dvije misli nemaju ništa jedna sa drugom. A kad se pojave dvije misli ili više misli, to je psihički poremećaj totalno. Misli se na isto vremeno da idu misli. Zato mi često zaboravimo gdje smo počeli u razgovoru. Majmunsko razmišljanje, rećemo nešto o majmunskom razmišljanju. Razlog zaboravljanja početka našeg razgovora je taj što mi ne držimo volan. Razgovor se sam desi. Možemo početi pričati o stranoj politici i završiti diskusiju na klađenju. U međuvremenu mnoge druge teme iskoče. Tu nema kontrole i ne znamo kako će se sve to desiti. Što je koncentracija labavija, to je teže povezati jednu riječ sa drugom. Ovaj način razmišljanja zove majmunsko razmišljanje. Um postaje vrlo nalik majmunu koji skače sa drva na drvo. Jedno drvo može biti zimzeleno, a sljedeće javor. Majmun samo ide od jednog do drugog. Slično, um pojedinca skače sa misli na misao i nema kontrole nad načinom razmišljanja. Kod ovog lančanog načina razmišljanja pojedinac ne može doći do procjepa intervala koji je između misli. Iz stalnog ide misao za jedno za drugo. Prekriva, te misli prekrivaju tu tišinu. To je problem. I mi nikad nismo svjesni da su mi ta tišina, da su mi ta beskonačna tišina, beskonačni mir. Pjevanje ili mantranje i interval. U Indiji postoji reka stablo od kojeg dobijamo betelov orah. Kao palmino drvo, vlaknasto, vrlo tanko i sužava se na vrhu. Gledajući ga, pomislili bi da se može slomiti, popnete li se na njega, ali neće. Čovjek koji se popne na njega da skupi malo voća na vrhu, ne treba se spuštati dolje i penjati se na drugu stablo. Umjesto toga, savijajući stablo svojom vlastitom težinom, hvata se za sljedeće drvo. Tako prelazi sa drveta na drvo skupljajući voće. Samo nakon branja posljednjeg drveta u vrtu silazi dolje.
To je upravo ono što mi radimo u razmišljanju. Od jedne misli BMW dohvatite Njemačku, onda uhvatite drugi svjetski rat, pa Pearl Harbor, pa Havaje i plažu. Onda uhvatite Melanom i brinete za novi mladež koji imate. I onda kažete, bolje da odem doktoru, možda je kancerogen. Kako bi ja mogao to riješiti? Svi ovi problemi počeli su od nečeg BMW-a. Ovo je kao šetnja na mislima, nikad ne silazite na tlo. Postoje drugo drvo, kokosovo, koje se ne može saviti kao areka drvo, a da se ne slomi. Stoga se čovjek koji bere kokosove orake mora vratiti na tlo prije penjanja na sljedeće drvo, znači gore pa dole. Džapa je takva, vraćate se na tlo, ne nakon nekog vremena, već odmah kažete šrim i dole ste, šrim, dole ste, šrim, procijepu ste, šrim, procijep, šrim, procijep, šrim, procijep, šrim, dižemo, spuštamo se, tišina, jel? Vraćate se na tlo, znači ne nakon nekog vremena, već odmah. Vi pjevate i kao kod penjanja na kokosovo drvo siđete. Pjevate ili recitirate mantru, spustite se, pjevate, spustite se, pjevate, spustite se. To je ono što sam govorio, pjevate, spustite se, pjevate, spustite se, pjevate, spustite se. Kod ove vrste pjevanja svjesnost intervala je bitna, koliko i pjevanje, jer interval je taj koji vam otkriva vašu pravu prirodu, a to je tišina ili svjesnost. Mi kad stalno govorimo i mislimo, mi smo nesvjesni, to je nesvjesno. A kada zaostajemo taj govor, taj unutrašnji dijalog, mi smo svjesni. Postajemo svjesni sebe da smo ta tišina ili mir. Znači tu se um odmara i često puta dok radimo džapu ne možemo misliti. Um se prirodno zaustavlja i odmara.